sad moje računalo, dokumenti svi, diskovi, plastikovi i ostali trikovi. Pršilica prši, CD pamet drži, skener čita, pisač tiska, internetu prava stiska. Tipkovnica za tipkanje, monitor za gledanje, programi za igranje, dobro je za učenje. Tipkovnica za tipkanje, monitor za gledanje, programi za igranje, dobro je za učenje. Naš gosti, natjecatelji, mentori, uzvanici. Dragi svi, dobro nam došli u Primorce na 57. natjecanje mladih tehničara Republike Hrvatske i treće smotre mladih poduzetnika. Dobrodošli, ja mislim da imam pravo reći već dragi prijatelji, jer kroz ova druženja s pravom to možemo dijeliti. Što reći danas ovdje o ovom za mene veličanstvenom skupu? Divim se ovoj prekrasnoj hrvatskoj mladosti, ovim mladim tehničarima lijepe naše, skromnost i samozatajnost, na nemjerljivost vaših doprinosa u očuvanju kontinuiteta natjecanja i smotri mladih tehničara Hrvatske u svih proteklih 57 godina. Vaš Ante Matić. Zato, dragi učenici i poštovani nastavnici, u ime Državnog povjerenstva zaduženog za stručni dio organizacije i provođenja ovog 57. natjecanja i treće smotre stvaralaštva mladih poduzetnika, čestitam vam na uspjehu koji ste već postigli dolaskom na ovo natjecanje. Ovo nije fraza, nego zaista je to uspjeh. Uživajte u Primoštenu dok budete imali vremena, mnogo sreće, uspjeha i nadam se da ćete biti zadovoljni i na kraju ovog natjecanja i na kraju vaših školskih godina i da ćete upisati srednje škole i eventualno fakultete koji su vam dragi i lijepi. Budite sretni i zadovoljni. Hvala vam. Dakle, 57 godina se to održava i to je stvarno jedno od najstarijih natjecanja, dakle čak za godinu starije od natjecanja matematičara. Ovo današnje natjecanje mladih tehničara, naravno kroz sve transformacije koje je doživjelo i te transformacije su donijele i nove tehnologije, a i nove učitelje, nove učiteljice, a i nove učenike, posebno nove učenike nakon generacije interneta. Ovo natjecanje zapravo složeno je vrlo jednostavno, premda u svojoj provedbi je vrlo složeno. Jednostavno se sastoji u tri koraka. Prvi korak vezan je za elementarno znanje i to testiramo pismenim testom i provjerava se zapravo znanje, ono što taj jedan oskudni plan i program iz tehničke kulture daje i ono što se nalazi unutar udžbenika tehničke kulture. Drugi korak je puno složeniji, on se sastoji od praktičnog rada gdje učenice na pripremljene, dosta složene zadatke, zahtjevne zadatke, dakle na državnom natjecanju moraju sami izraditi tehničku tvorevinu koja je zadana zadatkom od vrlo vrsnih i stručnih nositelja tema. I onda treći korak, koji zapravo sam po sebi je logičan i završen, učenik mora prezentirati kao jedan kreator toga što je napravio taj svoj uradak, odnosno tu svoju tehničku tvorevinu. I kroz ta tri koraka mi razvijamo cjelovitu ličnost
ili osobnost učenika je postao korisniji i sebi i društvu u širem smislu. Thank you.
Marko Begović, dolazim iz osnovne škole Gustava Grkovca u Zagrebu, šesti sam razred. Trenutno se nalazim na državnom natjecanju za automatike, koje je u sklopu državnog natjecanja mladih tehničara. Zadatak nam je bio napraviti uređaj za sortiranje loptica po polju. Pa meni je ovdje bilo super, poznala sam mnogo automatičara koji razumiju isto što razumijem i ja. Poznala sam neke nove prijatelje i to je ono neka vrijednost tog natjecanja. Ja sam Filip Rojić, dolazim iz Bukovine. Ovdje sam na državnom natjecanju iz modelarstva. Danas smo radili ovu policu za kuhinju. Vjerojatno ću doći iduće godine ako budem prvi na županijskom. Bilo je super, upoznala sam mnogo novih prijatelja i nadam se da ću doći iduće godine. Ja sam Jan Poselac, dolazim iz osnovne škole Veliko Trojstvo. Jako sam ponosan na sebe zato što sam na ovom državnom natjecanju mladih tehničara. Ja sam iz orijentacije i komunikacije i ovdje je stvarno super.